Mala bura se sinoć podigla među navijačima Hajduka jer su hrvatski mediji bombastično prenijeli vijest da se sprema odlazak Marka Livaje iz Hajduka. Naravno da to nije istina, no međutim njegov menadžer Vincenzo Cavaliere dao je nekakav intervju za Fudbal Italija i naravno na pitanje ima li šanse da se Livaja vrati u seriju A, on je rekao da je sve moguće. I nije ništa pogriješio u tome, jer naravno da je u nogometu sve moguće, no konkretno nema ništa od toga, Livaja je fokusiran na Hajduk. Međutim, ono što ja želim naglasiti, njegovo strpljenje nije beskonačno. Istina je da on ima ugovor do 2027. No kako je sam Jakobušić rekao, ako Livaja želi otići, Livaja može otići. A Livaja, nakon što je tu evo preko 2 godine, nisu mu uspjeli osigurati uvjete da se Hajduk bori za naslov prvaka. Prošle godine je, ok, do predzadnje kola, ove godine ni blizu. Ni blizu, i to od samog početka sezone je Livaja bio nervozan. I to se dalo primijetiti i to je on sam priznao u intervju za Hajduk Digital TV prije utakmice s Villarrealom. Rekao je da je očekivao pojačanja, rekao je da ne igramo dobro i da je zato nervozan. Na početku sezone, kad je Valdas Dambrauskas bio trener kojeg se sad ono, od njega se pravi sveca. Znači, volim Valdasa, ali samo me malo to onako, nije mi jasno malo to, sad se ide u kanonizaciju Valdasa i Karoglana jer se ne voli Leku. Ali okej. Okay. Već sam napravio video prije, ne znam, mjesec, dva, da Hajduk ne smije potrošiti Livaju dok je on u svom prime. I mislim da je ovo ljeto krajnje vrijeme da se nešto napravi po tom pitanju. Okej, okay, prošlo ljeto je možda bilo nekakvih problema, ne nekakvih, već je bilo objektivnih problema, što je budžet bio rastegnut do krajnjih granica. Oni su, uprava je odlučila zadržati istu momčad. To se pokazalo kao strateška greška, jer je ta momčad očito dosegnula vrhunac s osvajanjem kupa. I tu je došlo do nekog možda i zasićenja među određenim igračima i onda se to reflektiralo u novu sezonu, a nije pomogla ni činjenica da smo prošli grozne pripreme i da to nije baš izgledalo dobro. O pojačanjima koji trebaju, to sam već govorio 100 puta, neću se ponavljati u ovom videu, međutim želim samo reći da Livaja sutra odluči otići, doslovno mu nitko ne bi mogao ništa reći, niti bi imao pravo. Jer on je dao sve od sebe, 2 godine za redom je najbolji strijelac lige i najbolji asistent lige i najbolji igrač lige, a ove godine nije bio ni blizu naslova prvaka. Sad će naravno neko reći krivi Leko. Krivi su svi od početka sezone. Svi su krivi. Valdas je ostavio Hajduk na -6. Karoglan je tu uspio nešto stabilizirati, ali je opet imao svojih propusta, poput propuštanja 2-0 protiv Lokomotive u svega nekoliko minuta. A o Leki neću ni trošiti riječi s onim njegovim 3-5-2 vratolomijama kada je išao u jednu vrstu nogometa za koji Hajduk apsolutno u ovom trenutku nema igrački kadar. Zbog svega ovoga, sva trojica, i Jakobušić, i Nikoličius, i Leko, su na sebe stavili pritisak u oči nove sezone. I neka je, dakle Jakobušić je taj koji je postavio visoko ciljeve, Nikoličius je taj koji je u prijelaznom roku, zimskom, obećao da će dovesti igrače 4-5 i obećao je da će taj prijelazni rok poslužiti kao priprema za Europu, dakle da se dovedu igrači na zimu i da to već bude sve uigrano na ljeto pred Europu. Nije uspio u tome i sada si stvorio si je dodatan pritisak u oči ljeta. A Leko si je stvorio pritisak rezultata nakon onih 3-5-2 vratolomija, kao što sam rekao, shvatio je neke stvari, došao je do finala kupa, u prvenstvu nije mogao spasiti što je sam zakuhao uz dobru pomoć Dambrauskasa s početka sezone. Mislim da će ovo ljeto Jakobušić postaviti ubitačan tempo što se tiče Hajdukovog sastava, prve momčadi, i bit će tu dosta, ja bih rekao, prometa. Mislim isto tako da Leko će odraditi do kraja sezone. To nije upitno, bit će trener on do kraja sezone, dobit će priliku osvojiti kup, jer je on realno najzaslužniji kao trener što je Hajduk došao do finala kupa, uz dužno poštovanje Karoglanu. Karoglan je prošao 2 niža ligaša, Leko je prošao 2 teška gostovanja
u Gradskom vrtu i u Koprivnici i svakako je zaslužio priliku da osvoji taj kup. Međutim, mislim da će mu kod Jakubušića u novoj sezoni kredita ponestati. Jakubušić je svjestan važnosti iduće sezone i ja mislim da on ako vidi da to u prva tri kola ne ide dobro, a ponavljam, Hajduk je prva tri kola bez europskih obveza, osim ako se ne ispuni ona luda kombinacija da idemo na neki način u Europsku ligu, o tome smo već govorili, ali to će biti jako teško. Ako Jakubušić ne vidi u prva tri kola da to ide u dobrom smjeru, ne bi me uopće iznenadilo da on tu presječe. Jer ja mislim da je on svjestan važnosti iduće sezone, navijači su svakako svjesni, Livaja je sigurno svjestan, mislim Livaja svakako želi svake sezone s Hajdukom osvajati trofeje, a pogotovo iduće. Tako da, evo, velika očekivanja su bila u ovom zimskom prijelaznom roku i od novog trenera i od sportskog direktora. To se nije dogodilo i naravno, evo sad pred ljetni prijelazni rok, taj pritisak je dodatno narastao. Osvojeni kup će svakako doneti zadovoljstvo među Hajdukove navijače, no ne u onoj mjeri kao što je to bilo prošle godine. I mislim da su i toga svjesni u klubu. Evo da zaključimo, Marko Livaja sigurno ne ide nikuda, međutim, njegovo strpljenje nije beskonačno i zato ovaj ljetni prijelazni rok je stvarno jedna od posljednjih prilika da se nešto konkretno napravi dok je Marko Livaja u svom prajmu. Vi svoje mišljenje kao i uvijek pišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.